Za rebalans neću da glasam, ni ja ni moje kolege, iz jednog razloga što mi smatramo da prioriteti nisu dobro postavljeni, to je obično naša zamjerka. Kapitalne investicije jesu bitne, naravno, i sva druga komunalna održavanja i to ono što građani vide i što je važno, ali moramo da znamo šta su prioriteti. Mislim da gradska uprava nije svjesna toga koliko ljudi teško žive. Sav novac se mora utrošiti na stimulaciju za očuvanje postojećih radnih mjesta i omogućavanje kako kreirati nova radna mjesta, evo na primjer u IT sektoru ili bilo kojem drugom zanimanju budućnosti, mi imamo potencijal za to. Imamo kadrove, imamo mladost, imamo mogućnost, ali apsolutno ne razmišljamo korak unaprijed, nego stalno rješavamo neke posljedice i na način ako želimo da se dodvorimo, a mislim da će to gradska uprava da radi, jer smo dosta svjesni toga, sa kružnim tokovima i sa nekim projektima koji su vidljivi. Ako želimo kratkoročno da se dodvorimo građanima ili biračima, u toku je već odavno, evo, i nezvanično predizborna kampanja, mislim da ništa nećemo postići i da onda za budućnost nemamo apsolutno ničem da se nadamo. Šta je vaš prijedlog? Moj prijedlog je da se sav novac koji je sada, evo, kapitalne investicije ostao je na istom nivou, taj novac i krediti koji su podigli, da se sav taj novac mora uložiti u subvencionisanje na način da se zadrže postojeća radna mjesta u gradu. Evo, obiđite malo Banja Luku pa pogledajte samo koliko lokala stoji prazno i koliko ljudi su morali da zatvori svoje lokale, to je jedno, a ostatak novca se mora isključivo utrošiti u to, u neophodne stvari, prije svega da se kreiraju i nova radna mjesta, navela sam sad i primjer kako, ili naravno za neophodna tekuća održavanja koja su zaista neophodna, a evo uzimam uvijek primjer i kružnog toka, bez nekog kružnog toka možemo još držati još godinu dana, ili recimo radili, imali smo fazu ovdje popločavanja ispred Palate predsjednika gdje su utrošena samo u jednoj fazi oko 1,5 milijuna maraka, smatram da se taj novac u ovakvim trenucima mora utrošiti na neke kvalitetnije i konkretnije stvari. U junu mjesecu ste prilikom nacrta budžeta govorili da više novca treba biti izdvojeno za subvencije socijalno ugroženim kategorijama, ostajete li dalje pri tom stavu? Naravno, to i dalje stoji, ali ja i potenciram sada radna mjesta, jer mi ako nemamo nekog ko nam proizvodi novu vrijednost, mi ne možemo da finansiramo ni socijalne kategorije. Naravno da je to neophodno i nažalost svi smo svjesni da je sve više i više ugroženih i da i javne kuhinje imaju sve više potražnje i da ljudi dolaze, obraćaju se. To je tek poseban problem, ali stvoriti novu vrijednost da bismo upravo takve ljude mogli da održimo u životu. U uoči same predizborne kampanje, kakvo je raspoloženje građana kada je u pitanju vaš program i pokret Narodnog pokreta Banja Luka zove, kakve su reakcije sa terena? Zato što mi se ne ponašamo kao klasične političke partije, ne gledamo reakcije, ne želimo ništa da obećavamo. Ono što Narodni pokret Banja Luka zove radi je to da mi u suštini svojim primjerom živimo ono za što se zalažemo. Mi ne nudimo ništa jer kratkoročnih i ekspresnih rješenja nema. Jednostavno, poenta je da kada se sistem vrijednosti promijeni u ovom gradu, a inače u posebnom ovom gradu, kada se sve institucije i gradske i javna preduzeća prestanu dijeliti kao neka vrsta plijena političkih partija i kada konačno najsposobniji dobiju priliku da vode ovaj grad, promjene će doći same od sebe. Dakle, ono što propagiramo i za što se borimo i što je jedino ispravno je to da političke partije prestanu da imaju moć i ne želimo ni na taj način da se reklamiramo ljudima na terenu i da se takmičimo s nekim drugim. Ne, mi nismo partija i ne treba jačati partiju, radi se isključivo ljudima. Na samom kraju pitaću vas, ovo je možda i posljednja sjednica u ovom sazivu, jeste li zadovoljni svojim radom u toku protekle 4 godine, jeste zadovoljni što ste ostvarili za vrijeme ove 4 godine u ovom mandatu kao odbornica Narodnog pokreta Banja Luka zove? Uvijek može bolje i ja jednostavno poslije svake sjednice analiziram svaki aspekt svog rada i djelovanja i naravno da uvijek ima prostora da se mnoge stvari poprave. Dala sam sve od sebe, tu mogu da kažem da sam negdje zadovoljna što sam zaista svoju energiju moguću uložila i potrudila se da uradim kako treba, ali naravno da u slučaju dobijem sljedeći mandat ili na neki drugi način, naravno da ću ispravljati sve svoje greške i pokušati da u narednom periodu u ovom gradu kao odbornik ili kao aktivista bilo koje vrste pokušat ću da naravno popravim sve aspekte djelovanja.